Dobar dan. Pratite par minuta za na portalu Dan. Novce i kreditora će uvijek biti. Glavno pitanje je po kojoj cijeni, što će uglavnom zavisiti od globalnih makroekonomskih i geopolitičkih kretanja, kao i od naše sposobnosti da servisiramo dug. Zaduživanje za potrošnju nije održivo, dok zaduživanje za izgradnju infrastrukture i posticanje konkurentnosti ekonomije jeste, smatra ekonomski analitičar Novak Svrkota. Kamatne stope po kojima se zadužujemo trenutno su znatno visočije od onih iz 2020. godine. Naš kreditni rejting je isti, a glavni uzrok skupljeg zaduživanja je rast referentnih kamata centralnih banaka koje su tada bile blizu nula, a danas su 4 do 5 odsto i njihov rast se još nije zaustavio ističe svrkota. Jednom djetetu sinoć je u Podgorici urađena amputacija zbog povreda koje su izazvane pirotehničkim sredstvima, kazao je u misiji Dobro jutro Crna Goro, ljekar u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć Nemanja Bečić. U Podgoričkoj hitnoj sinoć se desio i napad na jednog zaposlenog prilikom pružanja pomoći, kazao je on. Imali smo traumatsku amputaciju kod djeteta od pirotehničkih sredstava. To je ostavilo veći trag na mlade ljekare. Imali smo neprijatnu situaciju. U pitanju je napad na mog kolegu. Svi smo bili potrešeni, kazao je on. Direktor instituta za javno zdravlje Crne Gore, dr. Igor Galić, kazao je da je zadovoljan kako je zdravstveni sistem u Crnoj Gori reagovao u borbi protiv koronavirusa. On je poručio da je institut za javno zdravlje Crne Gore čini sve kako bi tokom neke naredne pandemije odgovorili na još bolji način. Govoreći o novom širenju COVID infekcije u svijetu, Galić je kazao da profesija prati situaciju i da ne treba širiti paniku. Galić je u emisiji Dobro jutro Crna Gora na televiziji Crne Gore kazao da bi 2023. trebalo da bude godina kada bi po procjenama stručne javnosti pandemija trebalo da bude u završnoj fazi. U Crnoj Gori u posljednje 24 sata dogodilo se 13 saobraćajnih nezgoda u kojima su pet osoba lakše povrijeđene. Iz operativno-komunikacijonog centra uprave policije kazali su da su se u Podgorici dogodile četiri nezgode, u baru tri, u bijelom polju dvije. Pojedna saobraćajna nezgoda evidentirana je u Herceg-Novom, Kotoru, Cetinju i Žabljaku. Policija je izdala 137 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijela 18 prekršajnih prijava. Oduzeto je 9 registarskih tablica.